Tijekom kupnje, gradnje ili uređenja životnog i poslovnog prostora, iznimno važan segment o kojem intenzivno razmišljamo zasigurno je grijanje. Uvjerili smo se, koncept poslovanja te proizvodi i usluge tvrtke EcoSen posjetitelje zagrebačkog sajma InDesign nisu ostavili ravnodušnima. Kao vodeća slovenska tvrtka na području industrije IC grijanja, EcoSen tržištu predstavlja inovativnu naprednu tehnologiju koja kombinira IC panele i pametne regulatore, te tako osigurava energetski učinkovit i ekološki prihvatljiv način grijanja. Navedeni IC paneli, certificirani prema najvišim europskim standardima, oponašaju prirodnu toplinu sunca, koju doživljavamo kao najugodniji oblik grijanja, dok napredni IC regulatori omogućuju preciznu kontrolu potrošnje energije i prilagodbu grijanja prema potrebama prostora. Rezultat – optimalna toplinska udobnost i značajno smanjenje troškova. Važno je znati kako infracrveni valovi ne zagrijavaju isključivo zrak, već sve što je u njihovoj neposrednoj blizini – pod, zidove, predmete i živa bića – koji na prirodan način emitiraju toplinu u okolinu i brzo, ravnomjerno i dugo zagrijavaju prostor. Uz iskoristivost energije od skoro 100%, niže troškove grijanja čak do 60%, te manja financijska ulaganja, pozitivnu estetsku i ekološku komponentu kao i jednostavnu montažu i upravljanje, IC paneli predstavljaju trajno i cjelovito rješenje za grijanje u najrazličitijim objektima. Također, stalnim ulaganjima u razvoj i edukaciju, stručni tim tvrtke EcoSen klijentima osigurava potpunost usluge, od početnog savjetovanja, izmjere objekta i pripreme ponude, sve do prodaje, montaže i optimizacije IC grijačeg sustava te servisa. Zaključimo, prisutna već 15 godina na tržištima diljem Europe s više od 15.000 opremljenih objekata, tvrtka EcoSen svojim prodajnim programom bez sumnje postavlja nove standarde. Zbog svega navedenog, nimalo nas nije iznenadila činjenica kako su brojni posjetitelji sajma InDesign poželjeli doznati sve o ovoj iznimno učinkovitoj i ekološki orijentiranoj tehnologiji grijanja.